Prijatelji kluba, dobrodošli na prvu redovnu sjednicu Skupštine fudbalskog kluba Željezničar u novom sazivu. Ali ako ništa drugo, ono što je jedino što mogu da učinim za taj grad, onda da se vi sjetite da ste se rodili u Sarajevu, a znate šta se dešava. Jedna od Željezničara uvijek Željezničar. Ovim bi crtili ovaj radni dio sjednici
skupštini, ostala nam još od 11 tačka razno. Hvala, pa impresije su zaista, mogu reći u ovom trenutku, dobre. Kao što znate, mi smo prošle godine dobili novi statut kojim smo bili obavezni da imamo reizbornu skupštinu u ovoj godini. Kao što znate, imenovana je komisija koja je trebala da predloži kandidate za novu skupštinu i upravo smo danas imali prvi radni sastanak skupštine u novom sazivu. Danas smo donijeli nekoliko značajnih odluka, usvojili smo poslovnik o radu skupštine, izabrali smo predsjednika i potpredsjednika skupštine za naredni četverogodišnji mandat, izabrali smo novog predsjednika upravnog odbora za naredni četverogodišnji mandat i imamo nove članove upravnog odbora. Dakle, to su u ovom momentu zaista bitne odluke za klub. Dakle, imamo novi saziv i skupštine i upravnog odbora za naredne 4 godine i očekujemo da nastavimo ovim tempom koji smo započeli u 2016. godini. Da vam kažem, prvo, prije svega hvala delegatima, odnosno članovima na iskazanom povjerenju. Dakle, velika je čast i obaveza, kao što ste rekli, biti prvi čovjek kluba. Međutim, ovo nije do jednog čovjeka, to je samo jedan kontinuitet onoga što smo mi radili u proteklom periodu i taj put želimo nastaviti. Dakle, tim ljudi ostaje manje više nepromijenjen, dovešćemo neka osvježenja i želimo nastaviti ovim putem kojim smo krenuli.